17. festival znanosti u Puli svečano je otvoren u zajednici tehničke kulture, a trajati će do 13. travnja. Tema koju festival svake godine zadaje i koja ima filozofsku misao te koja se može znanstveno opisati, ove godine boja. Kako vidimo boje? Što je uopće boja? Znate li da su kromosomi dobili svoje ime po boji? Zašto je nebo plavo, zašto je sunce žuto, oblaci bijeli, krv crvena, a klorofil zelen? Tisuću je pitanja, a kažu da u znanosti svaki odgovor rađa još 10 novih. Festival znanosti manifestacija je kojoj je cilj približiti znanost javnosti, odnosno informirati javnost o aktivnostima i rezultatima u području znanosti, poboljšati javnu percepciju znanstvenika, te motivirati mlade ljude za istraživanje i stjecanje novih znanja. U festival znanosti uključene su skoro sve pulske osnovne i srednje škole, uključen veći dio sveučilišta, uključeni su vrtići. Znači, radionice će biti od radionica, predavanja, izložbi, znači razno interaktivnih radionica, znači razno raznih oblika edukativnog rada gdje će učesnici moći i sami sudjelovati u prezentaciji programa. Biće cijeli tjedan, bit će dinamično, ovdje u zajednici imamo isto organizirano još predavanja, imamo još 3 predavanja, znači sutra je profesor Korlević, onda je profesorica Paljuha u utorak i u četvrtak profesorica Neva Lani, dok će i na sveučilištu u Ekonomskom fakultetu NIS profesora imati predavanje, Fakultetu za odgoj i obrazovanje i Fakultetu Filozofskog fakultetu, tako da i ovaj akademski dio je jako dobro zastupljena, bit će i niz radionica po našim osnovnim srednjim školama. Pa ja mislim da je ovo odlična prilika da se naši najmlađi, ali oni nešto stariji, okušaju i upoznaju sa znanošću na vrlo zabavan način. Naravno, to će biti prilika možda da pročačkamo među našim najmlađima, možda čući neki znanstvenik. Pa evo, to će biti prilika da se dodatno radi sa tom djecom, naravno govorimo o darovitoj djeci i svoj onoj znatiželjnoj djeci o kojoj očekujemo da će danas i ovih dana sudjelovati u programu Festivala znanosti. Ulaganje u istraživanje i razvoj potiču gospodarski rast, što u svome radu prepoznaje i potiče i Istarska županija. Upravo zato od samih početaka podupire festival kako bi se znanost približila široj javnosti, a posebno djeci i mladima. Osim Istarske županije, i grad Pula je pokrovitelj ovog festivala.